Prvim iskopanim kubicima zemlje u Žarovnicu su započeli radovi na gradnji rotora na križanju županijskih prometnica koje povezuju naselja Lepoglavu i Žarovnicu, te ova dva naselja s naseljem Bedenec. Nositelj projekta gradnje rotora kojem će biti otklonjena jedna od najopasnijih prometnih točaka na Lepoglavskom gradskom području je Županijska uprava za ceste, dok ga financijski podupire grad Lepoglava. Ovo je projekt koji radimo zajedno sa Županijskom upravom za ceste, temelji se na našim raznim programima iz dva razloga. Prvo, što zaista želimo da razinu komunalnih aktivnosti i standarda stavimo na najveću moguću razinu. A drugo je što zaista želimo sigurnost koja je našim prometnicama povećati da bude najbolja. Jedno od tih razloga je da najkritičnije područje, najkritičnije raskršće na području grada Lepoglava je upravo ovo gdje smo danas i htjeli smo zajedno sa Županijskom upravom za ceste riješiti taj problem. Cijena radova iznosi nešto više od 566.000 kuna, od čega je polovicu sredstava osigurala Županijska uprava za ceste, a polovicu grad Lepoglava. Grad Lepoglava zajedno sa Županijskom upravom ceste sufinancira taj rotor. Investitor je Županijska uprava za ceste. Grad Lepoglava sufinancira u 50%, to je preko 250.000 kuna koliko daje grad Lepoglava, a izvođač radova je na temelju natječaja je Huđije kniskogradnja iz Petrijanca. Grad je za otkup zemljišta potrebnog za gradnju rotora uložio dodatnih oko 100.000 kuna. Uz rotor u njegovoj neposrednoj blizini izgrađen će biti novi parkirni prostor, odmorište i dječje igralište koje će nakon hortikulturalnog uređenja biti iduće godine opremljeno dječjim igralima. Izgradnjom rotora želimo zaista komunalno urediti ovaj prostor na mjesnom odboru Žarovnica, tako da dalje planiramo uz ovaj rotor uređenje još jednog dječjeg igrališta gdje ćemo postaviti ljuljačke klackalice tobogane, uz izgradnju evo i postavljanje klupa, napraviti jedan lijepi parkić, a također želimo da nogostupima povežemo taj rotor kako prema centru Žarovnice, tako i prema Lepoglavi, tako da maksimalno sigurnost svih sudionika u prometu, a tu najviše računamo sigurnost naših najmlađih, ne bude više upitna. Današnji radovi otvoreni su uz nazočnost župana Predraga Štromara, ravnatelja Županijske uprave za ceste Tomislava Osenjačkog, te predstavnika izvoditelja radova. Za vrijeme trajanja radova, koji bi prema najavama trebali završiti krajem kolovoza, promet će se i dalje odvijati, ali prema posebnoj prometnoj regulaciji.